A ja još jednom isto tako želim zahvaliti svih gotovo 200.000 građana koji su nam dali povjerenje u drugom krugu. To je veliko, veliko povjerenje koje u isto vrijeme i jako obvezuje. Osjećamo isto tako i veliku odgovornost da to povjerenje opravdamo, tako da ćemo doista dati sve od sebe u sljedeće 4 godine da grad Zagreb dobije upravu kako će se građani ponositi. Ono što su neki, znam da imate dosta pitanja, mogu reći neke konkretne informacije o nekim sljedećim koracima, koji od prilike nekakva kronologija koja će se dešavati. Znači, kao prvo, očekujemo, znači danas je zadnji dan za rok za žalbu na rezultate izbora, ukoliko tu sve prođe u redu, očekujemo da će u petak u 8 ujutro biti primopredaja vlasti ovdje u zgradi gradske uprave, znači prvi put nakon 20 godina. Znači, razgovarao sam sa gospođom Pavićem Kičević o tome, to je termin koji smo dogovorili, kažemo ukoliko ne bude nikakvih žalbi na rezultate izbora, što ne očekujemo. Mi ćemo tom prilikom dobiti zapisnik u primopredaji. Ja očekujem da će on biti vjerojatno i nekoliko stotina stranica koji će sadržavati stanje o svih projekata, preporuke ove gradske uprave o projektima koji su u tijeku ili koji se trebaju vrlo brzo realizirati. Isto tako i financijsko neko privremeno preliminarno izvješće za prvu polovinu godine. Isto tako izvješće o izvršenju proračuna za prošlu godinu. Tako da će na tom sastanku primopredaje biti uz gospođu Bačić-Kičević i nekoliko pročelnika. Mi ćemo taj prvi dan zapravo upoznavati se sa osnovnim radom samog ureda, te isto tako dogovoriti onda sastanke sa svih koje očekujemo onda u onom tjednu iza. Znači, sa svih 27 pročelnika i pročelnica, sa svakim od njih ćemo imati sastanak jedan na jedan, prolaziti stanje u njihovom resoru, isto tako dobiti detaljno izvješće o projektima koji su u tijeku, neke njihove preporuke, šta misli da se može unaprijediti, isto tako vidjeti kakva je sistematizacija radnih mjesta za svaki od tih ureda i tek nakon toga ćemo ići neke daljnje korake. Isto tako ćemo imati prvi sastanak sa upravom Zagrebačkog holdinga postojećom, isto tako i sa nadzornim odborom Zagrebačkog holdinga, znači opet uz istu perspektivu, da vidimo što je trenutno u tijeku, da vidimo koje, u kakvom zapravo stanju je trenutno holding i nakon toga ćemo isto tako donositi daljnje odluke. Paralelno s time ćemo imati sastanak sa SDP-om, znači ovaj tjedan kroz nekoliko dana, gdje ćemo otvoriti razgovore o konstituiranju većine u gradskoj skupštini. Budući da su programi podudarni, tu ne očekujemo nikakve probleme, vjerujemo da će ti razgovori biti brzi i jednostavni, da ćemo se dogovoriti oko programske suradnje, koja će onda zapravo biti temelj za konstituiranje većine koja se dešava izborom predsjednika gradske skupštine na konstituirajućoj sjednici. Konstituirajuću sjednicu očekujemo negdje oko 20. lipnja ili nekoliko dana ranije ili nekoliko dana kasnije. To ćemo dogovoriti detaljno na sastanku sa svim političkim strankama koje su ušle u gradsku skupštinu, koji očekujem da će se dogoditi vjerojatno sljedeći ponedjeljak. Tada bi bio sastanak sa svim strankama gdje će dobiti osnovne informacije kako bi konstituirajuća sjednica trebala izgledati i gdje ćemo definirati taj termin za konstituirajuću sjednicu koji, kažemo, on mora biti zakonski zadnji dan, za to je 23. Moguće da će biti 17. vidjet ćemo još to i dogovoriti se naravno sa svim strankama koje su prešle prag i ušle u gradsku skupštinu, na čemu im ja još jednom čestitam svima. Da, evo, to su neki od prvih zapravo koraka i kronologije kako će izgledati ovih prvih, ajmo reći, tjedan dana.